Cilj je simpozija bio ukazati da postoje i druge kategorije područja koja su zaštićene prirodne vrijednosti, osim nacionalnih i parkova prirode. Također želja je struke i senzibilizirati javnost za ta područja. Područja koja su zaštićena nižim kategorijama su skromno se s njima upravlja, a i baš zbog toga smo i organizirali ovaj simpozij da ukažemo na vrijednost tog područja i da se malo više pozornosti upravo usmjeri prema takvim područjima. U Osijeku su primjerice takva područja Park kralja Petra Krešimira IV. I Perivoj kralja Tomislava kao spomenici parkovne arhitekture. Tu spada i park u Tenji te parkovi oko dvoraca u Bilju, Čepinu, Donjem Miholjcu i Valpovu. Nažalost, u tim i drugim područjima niže kategorije zaštita nije visoka kao za nacionalne i parkove prirode, ali također zaslužuju da se o njima vodi primjerena briga. Dok su najviše kategorije zaštite u nadležnosti države, ostale su pod županijama koje su osnovale ili će tek osnovati posebnu javnu ustanovu koja će o njima voditi brigu.